Dobro jutro. Mnogi tvrde kako većinu beskućnika proizvodi država svojim nemarom i promašanim politikama. Većina njih su iz normalnog života odjedanput završili na ulici, a na ulici ni najjači se ne mogu oduprijeti propadanju. Nažalost, iako je u današnjem svijetu vijest sve, za probleme beskućnika najčešće čujemo samo u vrijeme kad i oni sami dođu pred zid, u vremenu velikih vremenskih nepogoda, potresa ili kao sada tijekom pandemije. O problemima beskućnika u terapiji Power by Dnevno HR razgovaramo sa Zvonkom Mlinarom iz Hrvatske mreže za beskućnike. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Koliko u Hrvatskoj trenutno ima beskućnika? Pa prema procjeni Hrvatske mreže za beskućnike u Hrvatskoj je negdje oko 2000, najmanje 2000 apsolutnih beskućnika i oko 10.000 relativnih beskućnika, znači onih koji žive u neadekvatnim uvjetima. Neadekvatni uvjeti su obično kuće ili garaža? Pa kuće, stanovi bez struje, vode i tako osnovnih potreba za življenje. Možda znamo koliko je osoba poslalo beskućnice sad, nakon ovog otresa? Pa ne znamo točni broj, ali povećao se broj beskućnika. U prvom redu regrutirano iz bivših beskućnika koji se zaposlili prolaskom ekonomske krize, odnosno recesije. Jedan broj se njih ipak uspio zaposliti, posebno na sezonskim poslovima. Međutim, kako je početkom pandemije nije bilo više sezonskih poslova, nažalost su završili bez prihoda i na ulici. I onda opet na ulici. Gdje se hrane? Gdje prespavaju? Pa hrane se u pučkim kuhinjama. Na primjer, u Zagrebu postoji gradska pučka kuhinja i postoje karitativne pučke kuhinje. A spavaju, na primjer, u Zagrebu njih oko 100 na glavnom kolodvoru, napuštenim vagonima i okolnim objektima. Ali negdje u Zagrebu je oko 700 osoba koji prebiva u napuštenim objektima. Nemaju neko sklonište ili nešto koje bi moglo primiti sve te ljude? Pa postoje u Zagrebu dva prihvatilišta, jedno prenoćište. Jedno je prihvatilište Crvenog križa Zagreb, jedno je prihvatilište manje za jedno 20 osoba od Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Međutim, veliki broj beskućnika izbjegava prihvatilište zbog toga jer ne mogu ostvariti pravo na zajamčenu minimalnu naknadu, takozvanu socijalnu pomoć. Ne mogu prebiti, mislim, problemi imaju dokumente, šta? Pa jednostavno im je prije 5 godina donošenjem Zakona o socijalnoj skrbi ukinuta zajamčena minimalna naknada, znači oni su u prihvatilištu bez ikakvog prihoda. Čak ne mogu ostvariti na pomoć takozvanih džeparac koji se dodjeljuje osobama koje su privremeno smješteni u iznosu od 100 kuna. I apsurdno je ukidanje te zajamčene minimalne naknade jer je zahtjev na neki način prema prihvatilištima da pomognu tim ljudima u zapošljavanju, integraciji, socijalnom uključivanju. Međutim, teško je nekoga uključiti, integrirati bez kune. Evo, na primjer, ako se neko zaposli, a boravi u prihvatilištu, do prve plaće mora negdje jest, ne može ići na pučku kuhinju, mora imati za prevoz i tako dalje. Tako da, evo, nadamo se da će promjenom, odnosno donošenjem novog zakona o socijalnoj skrbi, ukinuti se ta odredba i da će se brati zajamčena minimalna naknada i tim korisnicima. Kako sam ja shvatio, beskućnici u biti imaju pravo to na pučku kuhinju. Međutim, i tamo imaju probleme, jer ako ne prebivaju u Zagrebu, nemaju prebivalište u Zagrebu, ne mogu baš ni ta prava ostvariti, znači ne mogu ni taj jedan obrok dobiti. Točno. Znači, gradske pučke kuhinje ne samo u Zagrebu, nego i u drugim gradovima Hrvatske ne mogu ostvariti one osobe koje ne ostvaruju zajamčenu minimalnu naknadu ili, ovo što ste rekli, nemaju prebivalište na području grada. Nažalost, je puno onih koji su u Zagrebu došli iz drugih krajeva Hrvatske u potrazi za poslom i zbog razvijenih socijalnih usluga, u prvom redu socijalnih usluga
kao što su pučke kuhinje, ali koje pružaju karitativne organizacije. Tako da u Zagrebu, pored gradske pučke kuhinje, imamo nekoliko pučkih kuhinja, kao na primjer sestara majke Terezije u Jukićevoj, gore na Svetome Duhu, u Frankopanskoj i tako dalje, gdje im nije potrebno ništa. Odnosno, ne traži se osobne dokumente. Je li to dovoljno ovako, kad gledamo sve te pučke kuhinje i je li to dovoljno za sve beskućnike u Zagrebu ili koliko će ih još? Pa dovoljno je. U Zagrebu je dovoljno. Upravo sam rekao da ima onih koji dolaze iz drugih krajeva Hrvatske gdje nema, na primjer, pučke kuhinja ili nekih mogućnosti za smještaj ili dovoljno napuštenih objekata pa dolaze u Zagreb. Znači, Zagreb je po tom pitanju što se tiče prehrane u pučkim kuhinjama je dostatni kapacitet. Međutim, uvijek se tu zaboravlja jedno, da je to tim ljudima jedini dnevni obrok. Nemaju nigdje mogućnost konzumiranja doručka ili večere, tako dalje. Raste li taj broj, osim, malo prije ste rekli da raste broj beskućnika, naravno, ali ima li među tim beskućnicima djece? Pa, djece baš nema, mogu se, pojavljuju se sa roditeljima. Imali smo dosta slučajeva gdje ih zateknemo na kolodvoru, napravim majku sa djecom i tako dalje, ali takve slučajeve vrlo brzo zbrinjavamo. Ono što je zabrinjavajuće, ima jako puno mladih. Mladih koji izlaze iz alternativne skrbi, odnosno koji su odrastali u dječjim domovima ili domiteljskim obiteljima i u odgojnim domovima, i onih koji po punoljetnosti napuštaju obiteljski dom zbog poremećenih obiteljskih odnosa. Njih je, takvih je negdje oko 20%, nažalost. I kako oni uspiju ovako živjeti na ulici? Sigurno im je potrebna i neka druga pomoć. Nije to samo i hrana i spavanje i ne znam, treba tu i medicinska pomoć, treba tu i nekakva... Pa ovo je dobro pitanje. Tih oblika pomoći je jako malo. Naprimjer, u Zagrebu samo je naš centar za pomoć i podršku beskućnicima i osobama u riziku beskućništva. I udruga Dom Nade ima pružaju usluge dnevnog, odnosno poludnevnog boravka. U time dvije, na ta dva mjesta se pruža psihosocijalna pomoć, pomoć pri ostvarivanju prava i socijalne skrbi, ishođenju osobnih dokumenata i rješavanja poteškoća i problema koje imaju ako se pojave kod nas. Ono što je problem što se mnogi ne pojavljuju, i ono što ja uvijek ističem, ako se neko zadrži na ulici 2-3 mjeseca, gotovo je. Ulazi u ovisnost, u alkoholu, drogama, mala kaznena djela, kriminal i tako dalje. Sitni prekršaj i sve ostalo. I onda upadnu u tu kolotečinu. Imaju li problema s policijom, beskućnici, općenito? Pa ne znam sad ko ima više problema. Policija s beskućnicima ili beskućnici sa policijom. Mislim da tu ima jednoga i drugoga, ali događaju se neke intervencije policije. Imali smo neki slučaj prije 2-3 mjeseca na glavnom kolodvoru i okolnim objektima gdje ih je, kako smo mi nazvali, policija deložirala s mjesta gdje su oni obitavali, spavali i tako dalje. Na nekim drugim mjestima se događa kontrola i dolazak policije, ali mislim da je sve se svodi na legitimiranje, traženje osobne iskaznice i nema nekih mjera koje bi ih, na primjer, otjerali ili zamolili da odu iz tih objekata. Kad smo išli kod svega toga, u ovoj vrijeme pandemije znam da su i tramvaje nisu vozili, što je isto jako veliki problem bio beskućnicima, pogotovo zimi koji spavaju u javnom prijevozu, griju se u javnom prijevozu, ne spavaju. Ima li uopće ikakve ideje za pripremu, možda za ovu sljedeću zimu, za jesen, znamo da ide ljeto, ok, ljeto će se nekako proći, ali to brzo prođe. Ipak pa, kad je počela pandemija, pomalo je i nas zatekla, a posebno njih, jer su... Nisu znali
Pomalo je zavladala panika. Nisu znali šta učiniti, posebno kad su prekinuto Zagreb javni prijevoz. Maltene je pretila glad među beskućnicima, jer su nekima pučke kuhinje bile nedostupne. Naprimjer, iz Dubrave išći na pučku kuhinju u Jukićevu, sigurno da to nije jednostavno. Mi smo tada apelirali na grad Zagreb da omogući da koriste gradsku pučku kuhinju, međutim nismo naišli na odaziv. Odnosno, za vrijeme pandemije, osim u Rijeci i Karlovcu, lokalna samouprava uopće nije reagirala. Međutim, mi smo se organizacije civilnog društva, naša mreža i njene članice na području grada Zagreba i u cijeloj Hrvatskoj se brzo organizirale i zahvaljujući u prvom redu građanima koji su donirali od maski, dezinfekcijskih sredstava, konzervirane hrane. Tako da smo mi zajedno s našim volonterima izišli na teren i spriječili da neko dođe u situaciju da gladuje. Jer uopće znate koliko je možda beskućnika oboljelo od COVID-a, preboljelo COVID? Nemamo te informacije, ali imamo informaciju u prihvatilištima i prenoćištima. Do sada nije poznat ni jedan slučaj. A cijepljenje se provodi? Ne. Zašto? Ne. Čak, pa i nas to čudi. Provelo se u nekim prihvatilištima, naprimjer Splitu, Puli, Rijeci, u Zagrebu. Korisnici u prihvatilištu Crvenog križa još uvijek nisu cijepljeni. Uputili smo upit stožeru što se tiče njihovog cijepljenja, međutim dobili smo gotovo nikakav odgovor. Rekli su da se obratimo Zavodu za javno zdravstvo. Međutim, problem je što većina tih naših korisnika su pomalo nedostupni, odnosno većina njih nema zdravstveno osiguranje. I sad nemamo opće informaciju, nadam se da ćemo dobiti ugovor, uputili smo upiti ministarstvu, što sa onima koji borave na javnim mjestima, odnosno napuštenim objektima, koji nemaju osobnih dokumenata kako njih cijepiti. Jel oni mogu uopće dobiti osobne dokumente? Mislim, pa da mogu dobili. Mislim, zašto je to toliki problem? Mislim, svi pa problem je, to je dosta složeno. Čak i ono što je utvrđeno zakonom o prebivalištu, mogućnost da se prijave na adresi centara za socijalnu skrb, međutim još uvijek neki centri ne žele prijaviti beskućnike na svojoj adresi. To je jedan problem. Drugi je problem što se neki beskućnici prijavljuju na fiktivnim adresama. Međutim, kad i policija zatekne na ulici i tako dalje, utvrdi da ne borave na mjestu prebivališta ili prijavljenog boravišta, poništavaju im osobnu iskaznicu. I onda se javlja problem kako doći, na primjer, centar za socijalnu skrb će eventualno prijaviti na svojoj adresi ukoliko je prije imao prebivalište na njihovom području. Međutim, ne može neko iz Đakova doći u Zagreb i otići u centar za socijalnu skrb i prijaviti prebivalište. Da, to je biti više birokratski problem nego išta drugo. Pa to je jedan od najvećih problema za beskućnike i u startu je zbog čega oni ne mogu ostvariti neka svoja socijalna prava ni koriste se, na primjer, gradskim pučkim kuhinjima i tako dalje. Mislim da je to najveći problem i osnovni problem kod beskućnika. Što se tiče ovih smještajnih kapaciteta i svega ostalog, postoji li tu neka razlika, recimo, za mlade, za žene, za djecu ili to sve zajedno budu? Nažalost, sve zajedno. Nažalost, spomenuli ste mlade, pa ponekad se događa i djeca da završe u beskućništvu. A među beskućnicima su sve kategorije korisnika socijalne skrbi. I starije osobe, psihički bolesne, osobe sa intelektualnim teškoćama. Znači, mladi, branitelji, svega ima, bivši zatvorenici i tako dalje. I sigurno da je jedan od problema smještaj tih svih skupina u jedno prihvatilište, posebno ako je većeg kapaciteta. A znamo dobro da nije riješeno sustavno financiranje prihvatilišta i prenoćišta.
Čak i bi tu napomenio da i onu obavezu koje imaju veliki gradovi, središta, županija za financiranje usluga za beskućnike, neki tu obavezu ne izvršavaju. Na potezu od Zagreba do Osijeka imate samo jedno prihvatilište, to je u Osijeku. Nema ni Bjelovar, nema ni Koprivnica, nema ni Slavonski Brod i tako dalje, iako im je to zakonska obaveza. Hvala vam puno, problema je puno, vremena je malo. Hvala vama, dragi gledatelji, nadam se evo da ste dobili koju informaciju. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav.